Situacija je takva da je požar pod kontrolom, još sinoć je bio pod kontrolom, više ne prijeti širenje požara, niti više ima toliko puno otvorenog požarišta. Ono što je problem sada, to će naravno više govoriti i zapovjednik vatrogasne postrojbe, je izdimljavanje ovo koje je očigledno intenzivno i koje se sada spustilo na najmoguću nisku razinu, to jest nalazi se pri tlu i naravno širi se po, zavisi kako, u koji trenutak vjetar piri. To je u ovom trenutku najveći problem. Mi pratimo naravno kretanje meteoroloških prognoza, gledamo gdje će na kraju krajeva taj vjetar u toku dana završiti, jer ovo će sigurno još 2 ili 3 dana trajati ovo izdimljavanje, s time da će vatrogasci danas, tako barem dogovoreno sada na ovoj kratkom briefingu koji smo imali, krenuti sa zatrpavanjem požarišta, to je da se spriječi dalje izdimljavanje. Plastika, onda vam je sve jasno, znači sve moguće što može biti loše u tom dimu, nalazi se u tom dimu. Zato je i preporuka jučer bila i danas je da svi oni, na ona područja naše županije koja će biti obuhvaćena ovim dimom, da ne izlaze van na otvoreno područje, da ne udišu te čestice, da zatvore prozore i da se drže zatvorenog prostora dok ova opasnost, dok ovaj dim se jednostavno ne raziđe. I još samo zadnje pitanje što se mene tiče, to je prerano još za uzroke požara? Prerano, naravno da je prerano govoriti o tome. Krenit će sada naravno forenzika raditi svoj dio posla, uviđaj policije i svi oni koji trebaju utvrditi šta se dogodilo, ono što sam jučer bio i rekao, znači ovdje trebaju se pojaviti, ja se nadam i zamolio da se pojave, na kraju ću danas ćemo te dopise i poslati prema ustanovama, institucijama. Forenzičari iz Ivan Učitić centra za forenziku, koji bi trebali na kraju krajeva, možda sa najnovijom i najkvalitetnijom tehnologijom danas, pokušati stvarno utvrditi zbog čega je došlo do ovdje, do ovog požara i šta je uzrokovalo ovaj požar i stvari koje su svakako doprinile tome da ovaj požar bude ovoliko nekontroliran, da bude snažan, da bude jak i da na kraju krajeva ovoliko štete napravi i zbog kojeg su 3 vatrogasca ozlijeđena, 2 lakše i 1 teže. Utvrđivanje kvalitete zraka je sinoć, to jučer je započelo, na određenim mjestima je kvaliteta zraka bez promjene, znači kvaliteta zraka je u redu, na drugim mjestima nije. Problem je upravo u vjetru o kojem smo govorili na početku. Vjetar u ovom trenutku piri sjeveroistočno ili prema jugu ili prema zapadu i kako vjetar mijenja svoje pravce, tako se mijenja i kvaliteta zraka. U ovom trenutku svakako treba izbjegavati svakakav kontakt sa svojim dimom i ako je na određenom području vjetar donio taj dim, treba ga naravno izbjegavati. Tako da kvaliteta zraka ovisi jako o tome kako vjetar piri. U ovom trenutku, što je ključno za reći, grad Osijek i dio, sjeverni dio naše županije je praktički siguran od ovoga dima, dok i južni dio županije u svakako ugrožen. Ne isključio se da? To ne znam, ali u svakom slučaju istraga mora pronaći krivca i ovo za neko mora odgovarati. Navičer, mi smo sad ujutro obišli opet pod nadzorom, vatrogasci čine sve što je u njihovoj moći i sada imamo situaciju sa izgaranjem, jel, sa dimom koji će vjerojatno ići sa zatrpavanjem uz pomoć određenih strojeva. Kvaliteta zraka u Osijeku, jučer su iz Nastavnog zavoda Andrija Štampar iz Zagreba vršili mjerenje na mobilnom uređaju na Trgu Ante Starčevića i na Brijestu je kvaliteta zraka bila zadovoljavajuća jučer na večer. S obzirom da na južnom dijelu požarišta imamo dosta gustu vegetaciju, odnosno šikaru, i ako dođe do upaljenja te šikare, naravno se može proširiti požar i na ovaj dio neizgorene ambalaže. Tako da ćemo evo sada krenuti, napravit ćemo 10 metara prosjek kako bi bili sigurni da se taj požar ne može proširiti. I onda bi krenuli sa mehanizacijom, uvođenje građevinske mehanizacije u požarište na način da bi vatrogasci jednim dijelom vodom natapali naslage te plastike, a drugim mehanizacija bi pokušala zatrpati zemljom to naslage plastike kako bi se, mi to zovemo, ugušivanje tog požara kako bi se spriječilo, ali sigurno će se smanjiti dimljenje ovo svako što imamo. I to su nam bile potrebne cisterne visokih kapaciteta, a isto također sa velikim količinama. Zračne linije mi 50 metara ima jedno veliko plinsko postrojenje. Pretpostavljam da je taj koridor jako bitan.
Dobro, nije bilo ugroženo što se toga tiče. Kažem, nama je najveći prioritet bilo s obzirom da se radilo 10 hektara visine nekih 6-7 metara plastike, znači nekako presjeći taj požar i obraniti ove objekte. Nama je požar ušao u objekt, ali prije toga, s obzirom da smo vidjeli da nećemo moći to napraviti, izvukli smo velike količine opasnih tvari, zapaljivih tekućina. Ja bih pohvalio djelatnike koji su bili na viličarima iz tvrtke Dravi International, tako da su nam oni sigurno doprinijeli da ova akcija uspješno završi. Bilo je jako kritično jučer, tako da... su bili jučer na trijaži, izvršeni su postupci neki, bile su dva vatrogasca, samo su primili neki mali dozu kisika. Međutim, ovaj kolega koji je nastradao, prema prvim informacijama, danas će biti eksportiran u Zagreb. Naravno, ne bih mi htjeli izlaziti, s obzirom da znamo iz iskustva o kakvim se ozljedama radi. Možemo reći samo, evo, teško je ozljeđen, evo, želimo brzo oporavak. Moram vas pitati... Sigurno. Nažalost, ovakav posao, ovakav intenzitet požara, naravno bi trebali koristiti izolacne aparate i naravno da mi to sve znamo, no međutim, ovakva količina požara, ovako brzo, širenje požara, jednostavno vi ne stignete i nemoguće je opremiti se sa vatrogascima. Mi smo jednostavno mogli odgraditi to i otići na sigurnu udaljenost i čekati da požar učini svoje. Ovo kažem, evo, ja pohvaljujem sve vatrogasce sa Vukovarsko-srijemske, Osječko-baranjske županije. Oni su odradili ravovski posao, sigurno su svoje zdravlje ostavili ovdje, a posljedice ćemo vidjeti kasnije, ali to je posao vatrogasca i u redu kad su normalni uvjeti i normalna kuća, koristim izolacne aparate, ali u ove količine ovakav broj snaga sigurno da ne nemamo ni dostatno opreme da bi mi opremili, a isto također morate znati da i ti vatrogasci koji koriste tu zaštitnu opremu, oni mogu biti po tim izolacnim aparatima 10-15 minuta i onda mora ići za njih. Mi jesmo koristili, znači, mogućnost smjerove vjetra i tako to. Jesmo jednim dijelom bili izloženi štetnim tvarima, ali to je posao vatrogasca i zato smo plaćeni. A kada se stvore sigurnosni uvjeti u suradnji, znači vještaka, također ćemo završenjem očevida, a u međuvremenu utvrđujemo sve okolnosti koje su dovele do udruga. Očevid ne može početi dok u potpunosti ne bude bio ugašen požar. Požar mora biti ugašen, znači uvjeti moraju biti sigurni da bi mi mogli, tu će se raditi, znači, određene pretrage, micanje, pomjeranje.